Ugradnja prozorske klupice dobar je primjer detalja u građevini gdje se šteta od vlage i toplinskih mostova može izbjeći ukoliko se sve pravilno ugradi. Prvo, završni premaz žbuke mora biti dovoljno suh. Izolacija ispod klupice mora biti smještena s nagibom od 5 stupnjeva prema vanjskom dijelu. Sada apliciramo premaz za brtvljenje na nakošeno područje prozorske klupice. Koristiti posebnu mješavinu za brtvljenje koju preporuča proizvođač. Prije nego nastavite, ovaj sloj se mora osušiti. Tada apliciramo prekompresiranu ljepljivu traku na klupice. Uz prozor, te također s obje strane. Nakon što se ugradi, ova se traka raširi tako da se prostor između prozorske klupice, otvora i prozorskog okvira ispuni. Prije postavljanja prozorske klupice, dodatne linije ljepljive trake postavljaju se ispod klupice u smjeru nagiba. Zatim postavite prozor i učvrstite ga s odgovarajućim vijcima. Na kraju, spojevi klupice moraju se fugirati s odgovarajućim materijalom za fugiranje. Kako bi izbjegli nastanak šteta od vlage i toplinskih mostova, važno je postaviti prozorsku klupicu u nagibu od 5 stupnjeva prema van. Masa za brtvljenje mora se osušiti prije nanošenja prekompresirane trake za ljepljenje. Na kraju, fugiramo prostor između prozorske klupice i fasade.